U svijetu koji neprestano juri, obavijesti na mobitelu, stalni pritisak uspjeha, društvene mreže koje mjere našu vrijednost, lako je izgubiti osjećaj mira. Ali još prije skoro 2000 godina, jedan čovjek znao je kako pronaći unutarnji mir usred kaosa. Bio je car Rimskog carstva, ali i filozof Marko Aurelije. Dok je vodio ratove, gubio prijatelje i suočavao se s bolešću i izdajom, on je zapisivao misli koje su trebale podsjetiti njega samog kako ostati smiren, razuman i pravedan. Te bilješke danas poznajemo kao meditacije, jedno od najdubljih dijela filozofije svih vremena. Danas ćemo zajedno otkriti 7 lekcija Marka Aurelija koje nam mogu pomoći da živimo mirnije, dublje i svrhovitije živote, čak i u 21. stoljeću. 1. Prihvati ono što ne možeš kontrolirati. Marko Aurelijeta je zapisao: ako si uznemiren zbog nečega izvan tvoje kontrole, bol ne dolazi od samog događaja, nego od tvoje procjene o njemu. Koliko puta smo se ljutili zbog stvari koje jednostavno nisu u našim rukama. Zbog tuđeg mišljenja, vremenskih uvjeta, prometa ili čak komentara na internetu. Stoici su vjerovali da postoji jasna granica. Ono što možemo kontrolirati i ono što ne možemo. Naša misao, odluka i reakcija, to je naše. Sve ostalo nije. Zato kad se sljedeći put suočiš s nepravdom, kašnjenjem ili razočaranjem, zastani, udahni. Pitaj se, je li ovo nešto što ja mogu promijeniti? Ako nije, pusti. 2. Umiri svoj jer tvoj mir ovisi o njemu. Marko Aurelije piše: tvoj postaje onakav kakve su tvoje misli. Duša poprima boju tvojih razmišljanja. U modernom svijetu naš je prepun buke. Vijesti, reklame, usporedbe, strahovi. Ali stoici su znali, unutarnji mir nije odsustvo problema, nego sposobnost da ostanemo smireni unatoč njima. Zato je važno svakodnevno vježbati mentalnu tišinu, kroz meditaciju, šetnju bez telefona ili jednostavno trenutak svjesnog disanja. Zapitaj se, koliko često dozvoljavaš tuđim riječima da pokvare tvoj mir? Stoik bi rekao, nikada ne predaj mir u tuđe ruke. 3. Sve je prolazno, Marko Aurelije podsjeća. Sve što vidiš uskoro će nestati. I oni koji to promatraju također. Ova rečenica može zvučati mračno, ali zapravo nosi veliku slobodu. Sve prolazi, i dobro i loše. Problemi koji te danas muče, ljudi koji te povrijede, strahovi koje sada osjećaš, ništa od toga nije vječno. Stoik koristi tu misao da se oslobodi vezanosti i straha. Kad znaš da je sve prolazno, možeš uživati u sadašnjem trenutku, bez očaja kad dođe kraj. Pokušaj. Kada ti je teško, reci sebi, i ovo će proći. Kada ti je lijepo, reci isto. To te podsjeća da uživaš u sadašnjem trenutku, bez ovisnosti o njemu. 4. Djeluj pravedno. Bez obzira na okolnosti, budi poput stijene o koju se razbijaju valovi. Ona stoji čvrsto, a oko nje se stišava oluja. Stoik ne bira ponašanje prema raspoloženju, nego prema načelima. Marko Aurelije je, kao car, mogao činiti što god želi, ali nije. Vjerovao je da istinska moć nije u dominaciji nad drugima, već u samokontroli i pravdi. U 21. stoljeću to znači birati ispravnost čak i kad nitko ne gleda. Ne varati, ne lagati, ne pretvarati se. Jer tvoj karakter, a ne tvoja slika na mreži, određuje tko si zaista. Pet smrt nije kraj, nego podsjetnik da živiš. Marko Aurelije svakodnevno je razmišljao o smrti, ne s tugom, već s poniznošću. Nemoj se ponašati kao da ćeš živjeti 10.000 godina. Smrt lebdi nad tobom. Dok živiš, dok možeš, budi dobar. U današnjem svijetu često zaboravljamo da je vrijeme najvredniji resurs. Trčimo za uspjesima, ali ne znamo zašto. Markova poruka nas vraća na bitno. Svaki dan je dar i svaki trenutak prilika da živiš svrhovito. Pokušaj. Prije spavanja pitaj se, jesam li danas živio onako kako želim? Ako nisi, sutra imaš novu priliku. 6. Budi zahvalan. Čak i na teškoćama prepreka postaje put. Marko Aurelije: za stoika svaka poteškoća je lekcija. Kad nešto krene po zlu, to nije znak da te svemir kažnjava, nego da te uči. Ako izgubiš posao, možda učiš otpornost.
Ako ti netko slomi srce, učiš granice. Ako padneš, učiš ponovno ustati. Umjesto zašto baš ja, probaj reći što ovo može naučiti mene. To je suština stoicizma, pretvarati prepreke u snagu. 7. Živi u skladu sa sobom i prirodom. Marko Aurelije je vjerovao da je mir moguć samo kad živimo u skladu sa svojom prirodom. Kad ono što mislimo, govorimo i činimo čine jednu cjelinu. U modernom svijetu to znači budi iskren prema sebi. Nemoj živjeti tuđe snove, tuđe očekivanja ili tuđe definicije uspjeha. Prava sloboda nije u tome da možeš raditi sve što poželiš, već da više ne želiš ono što te udaljava od tebe samog. Stoicizam nije hladna filozofija bez emocija. To je umjetnost življenja u skladu s razumom, smirenošću i svrhom. Marko Aurelije, car koji je mogao imati sve, tražio je samo jedno, unutarnji mir. I upravo to je ono što svi danas tražimo, u svijetu koji nas stalno vuče izvan nas samih. Dakle, kad sljedeći put osjetiš stres, tugu ili bijes, sjeti se Marka Aurelija. Udahni, promisli i reci sebi: ja biram mir, ja biram razum, ja biram život u skladu s prirodom. Ako ti je ova priča bila inspirativna, klikni like i pretplati se na kanal, jer u svakom tjednu istražujemo mudrost starih filozofa kroz oči modernog života. Do sljedećeg puta živi smireno, razumno i s namjerom.